Nastava može biti praktična i zanimljiva, a to pokazuje sljedeći primjer. Jedna škola u Požegi u sklopu europskog projekta dobiva botanički živi zid. Učionicama će se na zidu za vrijeme sata biologije moći naučiti kako se na ekološki način uzgaja ljekovito i začinsko bilje. Ovaj nesvakidašnji botanički zid biologiju je pretvorio u omiljeni predmet ovih 13-godišnjaka. Vrijedno se vrtlari u učionici, uz posebna pravila. Mi smo danas sadili ukrasni kelj, aloe veru, ružmarin, uglavnom kao ukrasne biljke, te začinske biljke. Svaka komora sa substratom pravo je tehnološko čudo. Omogućava potpunu kontrolu uzgoja prema najvišim ekološkim standardima. Ima unutra senzore nekakve koje se spoju preko računala, mobitela i onda pratimo biljku šta se sve događa. No uz praktična znanja svladava se i gradivo biologije. Mi danas imamo lupu i mikroskop. Na lupi proučavamo građu kelja, a na mikroskopu proučavamo biljnu stanicu. Sve ovo dio je europskog Ready STEM to Grow projekta, u koji su uz Požešku uključene škole u Virovitici i Novskoj, svake iz drugog područja suživota čovjeka i prirode. Ono najvrijednije i najvažnije, mi smo pripremili nastavnike i učenike da taj projekt živi i dalje, dakle da se on provodi svake godine, jer svake godine dobijemo novu generaciju učenika. Vrijednost projekta je nešto oko 1 milijun eura, financiran iz europskih fondova, odnosno iz 3 države, to je Norveška, Lihtenštajn i Island. STEM praksa dio je naprednih pedagoških standarda u školskom sustavu ovih zemalja, a kroz projekte katoličkih osnovnih škola u Požegi, Virovitici i Novskoj primijenit će se i u nas.